Skulptura iza mene podignuta je u spomena na žrtve holokausta iz sabirnog logora Đakovo, koji je djelovao u razdoblju između 1941. i 1942. godine. Ime skulpture je Mir na nebu, a autorica je izraelska umjetnica Dina Merhav, rođena u Vinkovcima prije Drugog svjetskog rata. Oko 3000 židovskih zatočenika prošlo je kroz đakovački logor, a njihova imena vjerojatno bi bila zaboravljena, da nije bilo jednog čovjeka koji se potrudio sačuvati identitet žrtava. Ovaj će video pokušati ispričati njihovu priču. Spomenik Mir na nebu i židovska kapela stoje na ulazu u židovsko groblje u Đakovu. Oni su svjedoci postojanja nekad značajne židovske zajednice koja je živjela u ovom mirnom hrvatskom gradiću prije Drugog svjetskog rata. Prvi Židovi naselili su se u Đakovu sredinom 19. stoljeća. Židovska općina osnovana je 1852. a sinagoga je podignuta 1880. godine u današnjoj Frankopanskoj ulici. Đakovački Židovi bili su organizirani u nekoliko sportskih i kulturnih društava. Imali su tiskaru s hebrejskim slovima, a od 1912. čak i cionističku organizaciju. Prije Drugog svjetskog rata u gradu je živjelo oko 250 Židova. Bili su dobro integrirani u zajednicu i činili su oko 3% gradskog stanovništva. Svi su stradali u vrijeme holokausta. Ovi su ljudi bili građani Đakova. Otpremljeni su u logore smrti i ubijani samo zato što su bili Židovi. Istovremeno, grad je postao mjestom još veće tragedije za Židove. Ubrzo nakon njemačke invazije na Kraljevinu Jugoslaviju uspostavljena je takozvana nezavisna država Hrvatska. Bila je to fašistička marionetska država pod kontrolom Njemačke i Italije, koja se uglavnom sastojala od teritorija današnje Hrvatske i Bosne. Kao posljedica, rasni zakoni ubrzo su počeli vrijediti i u Đakovu. Početkom prosinca 1941. uspostavljen je koncentracijski logor za Židove na mjestu napuštenog mlina u vlasništvu Đakovačke i Srijemske biskupije. U logor su uglavnom dopremane žene i djeca, najviše iz današnje Bosne i Hercegovine. U početku, za opskrbu logora bila je zadužena židovska općina Osijek, koja je brinula o prehrani i medicinskoj skrbi zatočenika. Situacija se potom dodatno pogoršala u veljači 1942. Ovo je Vjekoslav Luburić, zloglasni zapovjednik logora Jasenovac, koji je naredio premještanje više od 1100 ljudi iz zloglasnog logora Stara Gradiška u Đakovo. Kao rezultat, Đakovački logor iznenada je postao previše skučen. Novi zatvorenici usto su donijeli trbušni tifus i uši, što je i bila stvarna Luburićeva namjera. Nedugo poslije, tifus je ubio oko 700 zatočenika. 23. ožujka 1942. ustaške su vlasti službeno preuzele logor Đakovo. Odmah je uslijedio užasan teror nad zatočenicama, koje su bile podvrgnute premlaćivanju, silovanju i izgladnjivanju. Ovo su samo neke od žrtava koje su umrle u logoru Đakovo. Iza mnogih drugih nije ostala niti fotografija
koja bi svjedočila o njihovom postojanju. Nakon što je logor zatvoren 5. srpnja 1942. preostali preživjeli premješteni su u Jasenovac. Neki od njih umrli su putem u stočnim vagonima, a mnogi su odmah nakon dolaska bačeni u rijeku Savu. Od ukupnog broja od oko 3000 zatočenika, đakovački je logor uspjelo preživjeti samo nekoliko djece i žena. Zloglasni mlin u kome je bio smješten đakovački logor više ne postoji. Na njegovom mjestu danas su benzinska postaja i jedan trgovački centar. O postojanju logora svjedoči samo ova spomen ploča. Postavljena je 1961. no dobro bi joj došla restauracija ili zamjena. Iako su mnogi katolički svećenici i biskupi, uglavnom u višoj hijerarhiji, otvoreno surađivali s ustašama i Nijemcima, redovnice iz đakovačkog samostana Svetog križa pokazale su drugačiji primjer. Uz njihovu pomoć, nekoliko mladih žena uspjelo je preživjeti holokaust. Časne sestre iz samostana Svetog križa pomagale su židovskim zatočenicima, posebno djeci te bolesnim ili trudnim ženama. Njihovim liječenjem i skrivanjem pomogle su spasiti nekoliko života. Sestra Amadeja Pavlović, poglavarica samostana u to vrijeme, posmrtno je odlikovana titulom Pravednika među narodima. Odlikovanje je dobila na temelju svjedočenja tad 11-godišnje djevojčice Zdenke Bienenstock iz Osijeka. Sestra Amadeja skrivala je Zdenku u samostanu pod lažnim imenom, sve do oslobođenja u svibnju 1945. Osim nje, samo još nekoliko sestara znalo za pravi identitet djevojčice. Zdenkino prisustvo za cijeli je samostan predstavljalo izuzetnu opasnost, budući da je pomaganje Židovima bilo protivno zakonu i kažnjavalo se smrću.
Pojedinačne žrtve sabirnog logora Đakovo do danas bi vjerojatno bile zaboravljene, da nije bilo čovjeka koji se potrudio sačuvati njihova imena od zaborava. On se zvao Stefan Kolb. Bio je njemačkog porijekla, rođen 1886. u Osijeku, a u Đakovu je živio od 1910. kada je dobio posao grobara. Ustaške vlasti povjerile su Štefanu da ljude koji su umrli od tifusa u koncentracijskom logoru pokopa u masovnu grobnicu na gradskom groblju u Đakovu. On se, međutim, suprotstavio zapovjedima i svaku žrtvu pokopao zasebno, smatrajući da svatko zaslužuje dostojan ukop. Izlažući vlastiti život opasnosti, bilježio je imena umrlih u svoju bilježnicu, s vremenom rođenja i smrti, kao i točnim mjestom ukopa. Time je sačuvao posljednje što je preostalo žrtvama, njihov identitet. Žrtve su identificirane 1950-ih, a danas ih je oko 570 poznato po imenu i prezimenu. Među žrtvama su 90-godišnja žena te dvoje novorođenčadi starih samo 1 dan. Ironija je da je završetkom Drugog svjetskog rata sam Stefan Kolb dospio u koncentracijske logore. Zbog svog njemačkog porijekla, nove komunističke vlasti otpremile su ga u logore u Valpovu i Sarvašu. Prvu noć nakon uhićenja morao je provesti upravo u Đakovačkom logoru, gdje su ranije stradavali Židovi koje je pokapao. Štefanovo zdravlje ozbiljno se pogoršalo u logoru, pa je umro nedugo nakon puštanja na slobodu u zimu 1945. Ipak, Štefanova kći Mira sačuvala je očevu bilježnicu s imenima žrtava holokausta i predala je židovskoj općini Osijek nakon puštanja na slobodu. Time je Đakovačko groblje postalo jednim od rijetkih mjesta gdje je sačuvana uspomena na pojedinačne žrtve holokausta.